Zanimljivo da je gospodin Ljubo rođen na 70. kad je Ljubo rođen, dakle 13. veljače svake godine ima dvostruko slavlje. E, pa dobro. Samo mater mi ljubi, onda ja ljubim Hajduku adresa, šta ja znam, i skupa smo sada i nadam se da će isto biti, kako se kaže, ne samo slavije rođendan, nego slavi isto uspjeh.